Kad nas jednom svi na miru ostave, kad nam ćevap na zastavu postave, žute dunje kad nam himna zasvira, što će nam lijepo biti komšija. Bosnu i Hercegovinu volim jer to valjda nekako ide sa tvojim rođenjem, valjda ono si gdje se rodiš i vezan si nekako za tu zemlju kao za svoju majku. Tako da meni je apsurdno pitanje kad se postavi pitanje zašto se voli svoja domovina mora da se voli. Nigdje nema na svijetu takve zemlje da se u 100 metara može naći pravoslavna crkva, katolička crkva, sinagoga, džamija i da sve nekako zvone i dišu u isto vrijeme. To je ono što Bosnu čini posebnom i originalnom i nas možda i najboljim ljudima. Čovjek nekad poželi da ode odavde, ali nekako i kad se ode, ja kad odem iz Bosne, ja bukvalno u roku 2 dana želim da se vratim nazad. Nekako poželim puno više da se vratim nego da odem odavde. Ta ljubav je neopisiva. Ja jednostavno drhtim na spomen naše reprezentacije u bilo kojem sportu, na bilo koji uspjeh bilo kojeg našeg pisca, muzičara, sportiste, pa i onog koji je rođen ovdje, a sada možda nastupa za neku drugu zemlju. Nekako smo uvijek više cijenili druge, a najmanje sebe i svoju zemlju i nekako smo uvijek izvozili dušu u okolini. A možemo slobodno reći da smo jedni od najboljih muzičara, sportista, pisaca, autora, slikara, ne u regionu, nego u Evropi i svijetu. I to je ono što čini nas originalnima, ti naši nadrealisti, kojih nigdje nema na planeti Zemlji. I nekako nas uvijek svi gledaju baš tako kako ja i zamišljam da jesmo takvi originalni. Nekako nas svi gledaju, da li pozitivno ili negativno ili čudno ili bilo kako, uglavnom nekako nas uvijek gledaju iskolačenih očiju i dive nam se, čude nam se, šta već ne. Uvijek je nekako ta ljubav pobeđivala i dan danas, nakon svih tih ratova, danas ljudi žive zajedno, vole se, druže se, posluju. I mislim da će uvijek na ovim našim prostorima da pobijedi ta ljubav naspram te nesretne mržnje. Kad spomene se ova zemlja mala, onda se i za malo može reći važno.